najoštrije kazne u Njemačkoj za prekoračenje brzine. Ako želite da čujete koje su to kazne, lajkujte spot, spasite ga i podijelite ga u vašem profilu. Idemo znači sa kaznama koje očekuju vozače automobila u slučaju prekoračenja brzine. Idemo sa kaznama van mjesta, van grada. U slučaju 21 km/h prekoračenja brzine očekujte kaznu od 100 eura i 1 bod. Prije je to bio slučaj ako ste prekoračili brzinu za 31 km/h. Unutar mjesta i unutar grada je to čak još malo oštrije. Imamo tu znači od 21 km/h kaznu od 115 eura i 1 bod. Ako se usudi da čak vozi više od 31 km/h, njega čeka kazna od 260 eura, 2 boda i 1 mjesec bez vozačke dozvole. Također imamo nešto novo vezano za crveni semafor. Ko pređe crveni semafor ispod 1 sekunde, očekuje ga kazna od 90 eura i 1 bod. Ako se usudi da pređe semafor nakon te 1 sekunde, kazna 200 eura, 2 boda i 1 mjesec bez vozačke dozvole. Ako vam se svidio spot, lajkujte ga i vidimo se u narednom klipu.